Sponzor emisije Galenika fitofarmacija. Tradicija. Kvalitet. Poverenje. 60 godina sa vama. Galenika fitofarmacija. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u svet poljoprivrede. Ono što je obeležilo prethodnu nedelju, možemo slobodno reći, su nešto niže temperature od uobičajenih za ovo doba godine. Također, u mnogim krajevima naše zemlje, baš kao što je danas i ovdje, padala je kiša. Neki poljoprivrednici sigurno su se obradovali kiši koja je bila preko potrebna njihovim usevima, a ja baš i nisam, ali sam spas potražio ovdje ispod ovog plastenika. Ali ovakve vremenske prilike nisu nas omele da i za današnju emisiju pripremimo nekoliko novih, nadamo se, interesantnih priloga. Pokušat ćemo da pronađemo odgovor koliko iznosi cena pšenice, kako u našoj zemlji, tako i na globalnom tržištu. Također, potražili smo odgovor na to kolika je cena krastavca. U nekim medijima pojavili su se natpisi da se krastavac prodaje po 2 dinara i da ga mnogi poljoprivrednici bacaju. Ali da li je to baš tako ili nije, saznaćete tokom današnje emisije u prilogu koji smo spremili na ovu temu. A pored toga, pripremili smo i nekoliko novih, interesantnih, zanimljivih priloga aktuelnih za ovo doba godine, od kojih izdvajamo sljedeće. Rod pšenice i otkupna cena. Dani polja povrća u Leskovcu. Predstavljamo vam kako se gaje ribizle. Ovih dana moja koleginica Ivana Lilić obišla je predstavnike Nacionalne asocijacije poljoprivrednika Srbije u potrazi za odgovorom kakav je rod pšenice na njihovim parcelama, ali i koja je to cena koju oni očekuju. Pa da čujemo. U mestu Bavanište, nedaleko od Kovina, gotovo 80% stanovništva bavi se ratarstvom. Bavaniški atar prostire se na više od 10.000 hektara, a oko 50% ovih površina zauzima kukuruz. Na ostaloj zemlji gaje se suncokret, pšenica i šećerna repa. Prosečna veličina parcele u Bavaništu iznosi oko 5 hektara, a trenutno većina ratara iz ovog kraja priprema se za žetvu pšenice. I šta se dešava sa pšenicom ove godine? I pšenica je veoma zastupljena kultura. Kako su ljudi u ovom kraju zadovoljni pšenicom do sada? Pšenica u maju i početku juna je bila u ekstra kondiciji, znači bili su baš dobri uslovi za pšenicu. Ali sad, kako su ovi temperaturni šokovi, ja mislim da će drastično umanjiti prinos pšenice. Znači, bit će od nekih možda prosječnih 4 tone po hektaru do 5, treba da bude 6 do 7 tona po hektaru, ali sad ovi par dana su je dosta umanjili. Imali smo pre neki dan neku oluju i dosta je bilo polegnuća i sad to je dosta uticalo na prinos pšenice. Neće biti maksimalni prinosa kao što je bilo prošle godine, to je sigurno. Žetva pšenice u Bavaništu vjerovatno će početi u prvoj nedelji jula meseca. Pošto poljoprivrednici iz ovog mesta složno, vredno i udruženo rade, žetva se brzo i završava za svega 10-ak radnih dana. Već sada svi ratari u Bavaništu spremni su za žetvu. Šta se dešava sa prodajom? Imate li zagarantovan otkup? Pa nemamo zagarantovan otkup, imamo mlinara u Bavaništu koji sigurno otkupljuje, znači u neograničenim količinama, i imamo još 2 ili 3 otkupljivača koji će se naravno takmičiti ko će da otkupi više, znači ko će biti bolji sa cenom, što je za nas mnogo dobro. Gotovo je već sada sigurno da se ratarima u predstojećoj žetvi neće plaćati više od 17 dinara za kilogram pšenice, bez PDV-a. Ova cena ista je kao i prošlogodišnja, ali ako se uzme u obzir slabljenje dinara u odnosu na dolar, trenutna cena je za čak 20% niža od prošlogodišnje. Da pšenica u vreme žetve treba da ima bolju cenu, slažu se i ratari iz Bavaništa. Jeste li vi zadovoljni tom cenom? Pa sigurno da nismo zadovoljni, ne možemo mi sa tom cenom da napravimo nikakav dobitak niti zaradu, ali šta je tu je, mi ne možemo protiv države. Koliko bi trebalo prema vašem? Pa trebalo bi da bude minimum 200 eura tona, to je 24 dinara. Da imamo neku zaradu na toj pšenici, jer stvarno je pšenica sad, u pšenici je mnogo veliko ulaganje, nije više kao pre naše dede poseju pšenicu, u jeseni ostave do leta i obršu i to je to. Znači sad pšenica mora puno da se neguje, mora puno zaštite, puno nege, da bi dobili taj prinos. Da bi se ovaj posao isplatio, dakle, u polje pšenica treba mnogo više da se ulaže nego prethodnih godina, a naročito više nego prethodnih decenija. Puna agrotehnika može da znači i puni džepovi posle žetve, ali moramo da imamo u vidu da su i mnoge agrotehničke mere veoma skupe i da, nažalost, nisu svi ratari u prilici da ih poštuju. Uz to, osim cene pšenice, ratare muči još jedan važan problem, a to je priprema novog zakona o poljoprivrednom zemljištu. I evo, mi se sad kao asocijacija, ovo što imamo asocijacija udruženje poljoprivrednika, ili ti unija ova naša, sad zalaže se za kupovinu zemljišta 20 hektara, da možemo da kupimo na 20 godina, da nam država proda njihovu zemlju. To će biti dobro ako država usvoji, da može mladi poljoprivrednici da kupe zemlju svoju i da rade tu i istovremeno da otplaćuju i posle 20 godina da bude njihova. Pre nego veliki strani investitor? Pa, normalno, imamo mi puno poljoprivrednika koji bi to kupili i ostala bi zemlja u Srbiji i bila bi naša zemlja. Osim ovih nekoliko stavki, Nezavisna asocijacija poljoprivrednika Srbije u saradnji sa još nekoliko udruženja iz ovog kraja ističe i da je veoma važno da se u budućem zakonu jasno definiše status poljoprivrednog gazdinstva, da se formira agencija za upravljanje državnim poljoprivrednim zemljištem i da se ograniči kupovina na maksimalnih 20 hektara sa zabranom otuđenja na 10 godina. Na ovaj način čak 100 do 200 hiljada gazdinstava u Srbiji bila bi najveći investitori u državi, a uz to olakšao bi se i život i opstanak mnogih ljudi u seoskim sredinama. Naravno, mi ćemo nastaviti da pratimo izradu ovog zakona i da vas o svim promenama redovno obaveštavamo. A od našeg sljedećeg sagovornika, Vukosava Sakovića, koji dolazi iz Žita Srbije, također smo pokušali da nađemo odgovor na ista pitanja. Rod, kvalitet i cena pšenice. Pa da čujemo šta je opet zabeležila moja koleginica Ivana Lilić. Prema nalazima stručnjaka, pšenica širom naše zemlje trenutno izgleda dobro i nalazi se u fazi voštane zrelosti, odnosno u poslednjoj fazi pred žetvu. Zato se očekuju prosečni prinosi od 4 tone po hektaru, a početak žetve već do kraja juna meseca. Ipak, ratare sigurno najviše zanima cena pšenice i kako se ona formira. Zato smo mi razgovarali sa stručnjakom koji odlično zna odgovore na ova pitanja. Ono što nije dobro ni za proizvođače, ni za nas sve, mi u ovu žetvu ulazimo sa dosta velikim prelaznim zalihama. Prošlogodišnji rod pšenice nismo uspeli da prodamo, ostalo nam je nešto više od 350.000 tona. I te zalihe će dodatno opterećivati ovu stranu ponude i na neki način uticati, isputavati cenu da manje raste. Prošle godine u Srbiji je na oko 600.000 hektara proizvedeno 2,4 miliona tona pšenice. Našem narodu je godišnje potrebno 1.500.000 tona ove kulture. Sve ostalo moralo bi da se izveze. Ipak, ove zalihe ne mogu da se potroše samo izvozom u susedne zemlje. Zato moramo da otvorimo vrata ka nekom velikom tržištu, kao što je afričko ili tržište Bliskog istoka. Ipak, i na ovom polju postoji jedan veliki problem. Jedni smo od retkih, jedna od poslednjih zemalja koja pšenicu skladišti bez razdvajanja po kvalitetnim grupama i to nam predstavlja ozbiljan problem u izvozu. Naime, izvoz uvek podrazumeva određenu klasu pšenice i ta klasa ima svoju cenu. Što je pšenica kvalitetnija, to je i cena bolja. Kod nas se pšenica izmeša, takva pomešana, ona uvek ne ispunjava neki od parametara tog izvoznog kvaliteta i to je gura cenu naniže, a onda dolazi do disproporcije između domaće cene i izvozne cene. Zbog toga teže prodaje. Ovaj problem mogao bi da se reši deljenjem sorti pšenice na grupe. To bi olakšalo i proizvodnju i skladištenje, ali i prodaju naše pšenice. Ipak ni ovde se muke ratara sa cenom ne bi završile, jer na cenu pšenice utiču i veliki transportni troškovi, koji su kod okolnih zemalja znatno manjim jer imaju more. Mi se kao mali proizvođači možemo samo prilagođavati cenama iz regiona. Mislim, kod cene moramo podeliti na dve stvari kad govorimo o ceni. Na ceni koja je između pravnih lica, odnosno cena u trgovini bez PDV-a i cena koja je za poljoprivredne proizvođače, to bi trebala da bude ta cena uvećana za PDV koji država ostavlja poljoprivrednim proizvođačima. Realna izvozna cena u ovom trenutku je negde oko 16 dinara za proizvođača, međutim nešto malo veću cenu mogu trpeti zemlje okruženja, tako da je treba očekivati da će se cena formirati između tih 16 i 16,50 dinara po kilogramu u samoj žetvi, a da bi proizvođači trebali da dobijaju negde između 17 i 18, znači ovo cena uvećena za 8% PDV-a koliko njima pripada. Ipak ne smemo zaboraviti ni na podelu među proizvođačima na one koji proizvode pšenicu na svojoj zemlji i kojoj sva proizvodnja preko 4 tone omogućava veću zaradu i one koji obrađuju zemlju u zakupu, kojima prinosi za samo pokrivanje troškova moraju biti bar 5 tona. Ukoliko nisu u mogućnosti da ostvare ovakve prinose, najbolje je da se odluče za neku drugu kulturu, kaže ovaj stručnjak. Cena jeste realna jer cenu određuje tržište i ne može niko na nju uticati, a da normalno nema želju ili takve finanske mogućnosti da otkupi sav rod. Tek u tom slučaju bi mogao da formira sam cenu i da kaže ovo je ta cena. Ali s druge strane proizvođači sigurno neće biti zadovoljni sa ovom cenom. Oni pamte i mnogo bolja vremena, pamte kada je pšenica koštala i 28 dinara, čak i prošle godine 23 dinara i svako smanjenje cene na neki način čini ih nezadovoljnim. Ali to je nešto na šta se ovako na jednom malom, lokalnom tržištu praktično ne može uticati. To bi mogli da podvedemo pod višu silu. A sada da čujemo i nekoliko poljoprivrednih proizvođača šta oni misle, odnosno kako ocenjuju ovogodišnji rod pšenice, ali i kakva su im očekivanja kada je cena u pitanju. Cenom, koliko sam ja čuo, nekih 17 dinara, nismo zadovoljni zato što baš ne mogu svi troškovi da se pokriju. Bilo je i prskanja, zaštite fungicidima, tako da cena bi trebala da bude preko 20 dinara. E, pa kad kažeš preko, je to 21 ili 29 ili negde između? Negde između. 23-4 dinara, to bi bila neka realna cena. Sa nekim prinosom od možda 6-7-8 tona, to bi omogućilo zaradu? Jeste. A ovo sad ovako, mala je cena, velika ulaganja, tako da... Pa seješ pšenicu kao komercijalnu kulturu na kojoj očekuješ da ćeš zaraditi ili kao mnogi zbog plodoreda? Plodored i eto što mora arenda da se plati pa da se dobiju prve neke te pare da možda se isplati. Pa mi, poljoprivrednici, iskreno rečeno, uvek bi želeli i voleli višu cenu. Problem u svemu tome je što nemamo dovoljno sopstvenih nekih skladišnih proizvoda da bi mogli da čekamo najpovoljniji trenutak kada možemo da prodamo tu pšenicu. Znamo svi da je pšenici najslabija cena u samoj žetvi, a najvećim delom smo prisiljeni u tom momentu da prodamo. Tako da nemamo mi tu baš mnogo nekog izbora, mada bi 20 dinara bilo ono što bi nas obradovalo. U utorak 23. juna u Bačkom Gradištu vreme je išlo na ruku organizatorima Dana Polja iz kompanije Syngenta. Vreme je bilo lepo, suvo, sunčano, a gosti su stigli iz svih krajeva naše zemlje. Moja koleginica Maja Miličević također je posjetila ovaj događaj, pa evo da vidimo šta je ona tamo i zabeležila. Izranjam iz ovog zelenog mora jer su u toku dani polja kompanije Syngenta u Bačkom Gradištu. Iza mene vidite ovaj divan kukuruz, a pored toga posetioci su mogli da vide i suncokret i pšenicu, zato što su ovi dani polja posvećeni ratarskim kulturama. Takođe, uz to mogli su da čuju i kako i kojim preparatima štititi sve ove useve. Ostaje još samo da zaključite da li sam ja baš ovoliko niska ili je ovaj kukuruz izuzetno visok. Proizvođači koji su posetili imanje porodice Gucunski, na kojem su održani Syngentini dani polja, videli su i kako izgleda šećerna repa kompanije i čuli korisne savete o njenom gajenju, a iz velike palete ove kuće izdvojeno je i nekoliko proizvoda za zaštitu ratarskih kultura, jer Syngenta ima rešenje za različite situacije. Ono što bi možda skrenula pažnju, to su ove nagle promene temperatura, gde nam sada noćne temperature padaju i na 7-8 stepeni i dnevne nam se za 20 stepeni više. Sve to biljke osete, kako u ratarstvu, tako posebno u povrtarstvu. Ja bih rekla da mi imamo jedan jako dobar proizvod i sa bion aminokiseline s kojima biljke mnogo lakše podnesu sav stres koji im se dešava u ovako promenljivim vremenskim uslovima. Kompanija Syngenta u ponudi ima različite hibride, od ranih do kasnih, pa tako svako može pronaći onaj koji mu odgovara. Jedan od novih je Octavius iz FAO grupe 390, koji se već istakao izuzetno visokim prinosom i to 2014. godine. Kišna godina, intenzivna, ovaj hibrid je baš takav. Intenzivan hibrid, visoko prinosan, ali traži boljeg domaćina, boljeg proizvođača, bolje zemljište, ali ta će stvarno odgovoriti na sve ono što je uloženo. Jedna od njegovih karakteristika je ono što smo mi primetili i analizama stigli do rezultata, nizak nivo mikotoksina na zrnu. S obzirom na to da ne postoji savršen hibrid koji bi bio dobar na svakom zemljištu i prilagođen svakom proizvođaču, bilo je potrebno pronaći onaj koji je prilagodljiv, koliko je to moguće. Upravo je takav Iridium. Najsličniji je već dobro poznatom paku, ali ima mnogo bolji potencijal i daje bolje prinose. S obzirom na to da su u našoj zemlji popularni hibridi kasnije grupe zrenja, Syngenta je ove godine prikazala Žulen i Zoan. Jest u istoj FAO, 650-640, ali za oba hibrida, kažem, su jako različiti. Zoan je 640, branje u klipu, silaža, zrno, visoka biljka, uspravni listovi, špicasti, kad je suša, skupi listove, kad je malo hladnije, raširi, i znači univerzalni hibrid. Drugi hibrid, Žulen, je 660, isto branje u klipu, zrno, ali nije silaža. Naši proizvođači su navikli da vide FAO 600 kao visoke biljke, ova je niži, kraći iz depasti i klip, nema veliku masu, znači branje u klipu, zrno, izuzetno, znači visoko prinosan hibrid, intenzivan. Ipak, i pored dobrog odabira hibrida, dobrog zemljišta i dobrog domaćina, loši vremenski uslovi, insekti, stres kod biljaka, bolesti mogu uticati na to da krajnji rezultat bude lošiji. Zato i Syngente proizvođačima nude kombinaciju Quilt Ampligo. Quilt, pored fungicidnog dejstva, pozitivno utiče na rast i razvoj kukuruza, štiti od bolesti, produžava vegetaciju, sprečava efekat stresa. U kombinaciji sa Ampligom, koji je insekticid, daje odlične rezultate. Posetioci su, kako su sami rekli, veoma zadovoljni onim što je prikazano na ovim danima polja. Već godinama mi pratimo ovakve manifestacije iz razloga što tu može dosta toga lepog da se vidi, pošto mi sa njima sarađujemo već duži niz godina, koristimo i njihova semena i hemiju, tako da i to je jedan od razloga što smo tu. Ili vam to olakšava vašu proizvodnju ili čini uspešnijom? Svakako čini uspešnijom, zato što se mnogo dobrih saveta čuje na ovakvim skupovima. Privuklo me da vidim nove hibride, pšenicu, suncokret, kukuruz, šećernu repu. Je li imaš nešto od toga u svojoj proizvodnji? Imamo pšenicu Ingeniju, od kukuruza Pako i od suncokreta Kondi. I evo, bliži se žetva pšenica, ona je prva na redu. Jel očekuješ kakve prinose? Pa vidjet ćemo, treba da se kosi za koji dan, za sutra, prek sutra, pa ćemo vidjeti. Nadamo se dobrom prinosu. Hoće li biti bar 6-7 tona po hektaru ili ove godine? Trebalo bi i više. Od pšenica mogle su se vidjeti Ingenio i Mojson, sa osijem i Iliko bez, a čuli su se i korisni saveti. Setvene norme, to je, da kažem, jedno pitanje o kojem se uvek polemiše pred setvu. Jedno je da uvek svi pitaju koliko da posejem kilograma po jutru, po hektaru ili čemu, ali mi kao, nadam se, i sve kompanije što treba da stoje iza toga, da treba preračunavati po formuli setvenu normu, znači po masi 1000 zrna, gde će se uračunati i uslovi proizvodnje, agrotehnika, rokovi sete, sve, jer različite sorte imaju različitu krupnoću zrna, odnosno različitu masu 1000 zrna, tako da može doći i do čak i duple greške, jer neke sorte koje imaju sitnije zrno treba im manja setvena norma u kilogramima kada se dalje preračuna. I na ovim danima polja pokazalo se da dobro poznata i proverena Syngentina formula funkcioniše. Svakako, jer to je bukvalno kao paket je, znači od kvalitetnog semena, kvalitetnih pesticida do usluge i saveta, sve je to upakovano u jednu priču koja mora da da adekvatne uslove i prinose. Predstavljamo vam kako se gaje ribizle. Krastavac za džabe. Kretanje cena poljoprivrednih proizvoda. Od našeg sljedećeg sagovornika, diplomiranog inženjera Dejana Čorogara, koji dolazi iz kompanije Delta Agrar, saznaćete na koji način oni štite šećernu repu na njihovim parcelama, a od njega ćete čuti koristan savjet i preporuku kako da najbolje zaštitite vaš usev šećerne repe. Naimanju Delta Agrara, od nicanja šećerne repe do danas, ova kultura imala je sve uslove za pravilan rast i razvoj. U toku vegetacije odrađene su dobre mere zaštite. Repa je oslobođena od štetočina, korova i svih ostalih neprijatelja dobrog roda, i to zahvaljujući vrhunskoj i tehnici i tehnologiji zaštite bilja. Trenutno stručnjaci se na Delta Agrarovom imanju spremaju za vađenje šećerne repe, pa se zato posebno obraća pažnja na čuvanje od cerkospore, najvećeg problema u zaštiti ove slatke biljke. Tretmani koji su morali da sprovedu zaštitu ovakvog useva koji sporo zatvara redove i površine koje su izložene korovima. Sada smo sve to sanirali, ali još tada smo, rekao bih, jednim okom gledali na onaj prestojeći važan posao pre vađenja, a to je da začuvamo šećernu repu od cerkospore. Proizvođači dobro znaju da cerkospora izaziva pegavost lista, koja ako se ne sanira na vreme i ne uradi pravim preparatima, može da izazove opadanje lista, dakle i retrovegetaciju. Sama pojava retrovegetacije ili obnovljene listne mase ima za posljedicu gubitak šećera, dakle digestije onoga zbog čega šećernu repu i gajimo. Da se to ne bi dogodilo, Delta Agrar će ove godine, kao i svake ranije, evo već 10 godina za redom, na svojim proizvodnim parcelama uraditi mere zaštite upravo onakve kako ću da ih preporučim i drugim proizvođačima šećerne repe. Što se tiče tretmana, vreme je da razmišljamo o tome. Upravo ovo doba godine, odnosno dani kada očekujemo početak žetve pšenice, idealni su i za prvi tretman zaštite od cerkospore na poljima šećerne repe. Ovaj prvi tretman ujedno je i najvažniji. Preparat s kojim ćemo ući u prvi tretman je sfera. Doza primjene ovog fungicida je 0,35 litara po jednom hektaru, ali ako je intenzitet pojave cerkospore nešto viši, dozu treba podići na 0,4 litra. Pravi moment za tretman je kada se uoče prve aktivne pege. Proizvođači će to lako prepoznati. Aktivne pege na listu imaju jedan ljubičasti prstenasti oreol, po tome i vidimo da su aktivne. Međutim, jednu pažnju bih ipak skrenuo kod posmatranja ovih pega i kod kretanja infekcije. Ako izostanu uslovi za razvoj infekcije, infekcija može da stane. Tada bi trebalo odložiti tretman do momenta kada će povoljno da se ponovo jave uslovi za razvoj ove infekcije, da bi nam tretman bio pravovremeni i da bismo za neki naredni period imali dobru zaštitu šećerne repe. Cerkospora se u poljima šećerne repe javlja svake godine. Ona se posebno intenzivno razvija i širi pri visokoj temperaturi i vlažnosti, pa može da smanji prinos korena do čak 30%, a sadržaj šećera od 1 do 2%. Najveće štete ove takozvane pegavosti lista šećerne repe nastaju početkom jeseni, u vreme kada dođe do ranijeg propadanja lisne mase i retrovegetacije biljaka. Ono što je prethodnih godina, rekao bih, neizostavno ili iskustvo nas uči, iza prvog sledi obavezno i drugi tretman. Drugi tretman šećerne repe protiv cerkospore uradit ćemo kombinacijom dva preparata. Jedan je RIAZ 0,3 litra po hektaru, a drugi je ELECT 500, koga dodajemo oko 1,4 do 1,5 litara po hektaru. Kada uraditi drugi tretman? Također treba posmatrati pojavu šećerne repe svaka prognoza koja se odnosi na određeni broj dana razmaka između tretmana može da dovede do zablude i do promašaja u tretmanu. Dakle, ipak se mora šećerna repa kontrolisati i odrediti pravi moment, dakle, kada se uoče prve aktivne pege. Ova bolest najprogresivnije se širi na temperaturi od 24 do 26 stepeni pri optimalnoj vlažnosti vazduha od 95%. Minimalne temperature za razvoj cerkospore su 12 stepeni, a maksimalne od 35 do 36, što objašnjava zašto se ova bolest javlja na mestima na kojima noću ima dovoljno vazdušne vlage i rose za klijenje biljaka, ali i u ravničarskim predelima i parcelama uz reke. Često se dešava da posle drugog moramo uraditi i treći tretman. Treći tretman treba da bude u nekom periodu pre vađenja, a posebno je važan za one parcele koje će biti nešto kasnije u toku jeseni vađenja. Za treći tretman Delta Agrar preporučuje fungicid Eminent Star u dozi od 1 litar po hektaru. Obzirom da sva tri preparata, odnosno dva preparata i jedna kombinacija dva preparata, nose karencu od 21 dan. Bezbedno je što se tiče vađenja i svejedno je koji će od ovih preparata ili kombinacije da bude u prvom, drugom ili trećem tretmanu u kome ipak vodimo računa i o karenci. Dakle, preparati su odlični, mogu dobro da stopiraju cerkosporu i bez obzira u kojem će se redosledu primeniti. Dakle, pošto leto cerkospori omogućava idealne uslove za razvoj, ukoliko ste se odlučili za gajanje šećerne repe, veoma je važno da pratite aktivne pege, bez obzira na to da li je razmak između dva tretmana 14, 15 ili 20 dana. Također, imajte u vidu da su u tehnologiji proizvodnje šećerne repe sve agrotehničke mere podjednako važne, pa će visinu prinosa odrediti ona mera koja je najlošije urađena. Ipak, greška u jednoj agrotehničkoj meri ne može se ispraviti forsiranjem druge. Naravno, ukoliko vas nešto dodatno zbunjuje ili muči, obavezno se obratite stručnjacima iz vama najbliže poljoprivredne stručne savjetodavne službe ili kuće čije ste preparate za zaštitu kupili. Srećno! Iako je u sredu 24. juna u gotovo čitavoj našoj zemlji padala kiša, u Leskovcu nije, a tamo su predstavnici kompanije Syngenta organizovali dane polja povrtarskih kultura. Po lepom, suvom, sunčanom vremenu ovaj događaj prošao je baš onako kako su organizatori planirali. A moja koleginica Ivana Lilić posjetila je ovaj događaj i da vidimo šta je ona pripremila. Ove nedelje u mestu Navalin, nedaleko od Leskovca, kompanija Syngenta organizovala je svoje dane polja paradajza. Domaći novogodišnje lepe, zanimljive i veoma poučne manifestacije bila je porodica Stojković, koja u svom kraju važi za jednu od najvećih i najboljih povrtara. Stojkovići povrće proizvode na čak 10 hektara zemlje, od koje je skoro 2,5 hektara pod plastenicima. Na svojih oko 1,7 hektara ova porodica godišnje proizvede više od 200 tona vrhunskog paradajza, pa je zato njihovo imanje u predgrađu Leskovca bilo idealno mesto za Syngentin dan polja. U jednom plasteniku imamo da vidimo te neke poluvisoke hibride, među kojima Minaret je svakako poznat. Imamo dva nova hibrida, Grovnet i Kvalitet. Ovo smo odradili na, da kažem, uobičajene načine gajanja ovdje u ovom kraju, na takozvanoj jednoj grani i na dve grane, upravo da bi proizvođači vidjeli možda razliku i šta njima odgovara više u istim uslovima gajanja na jedan ili drugi način. Oba načina su dosta zastupljena, inače ovde, tako da sami će odlučiti šta se njima više dopada. Ova godina nije bila povoljna za povrtarsku proizvodnju, pre svega zbog čestih niskih temperatura i ponovnih poplava koje su se odrazile na zametanje i veličinu plodova, ali i na brzinu sazrevanja. Uprkos tome, više od 200 povrtara na imanju porodice Stojković iz Navalina, koje je okupila kompanija Syngenta, složili su se da su rezultati u ovim plastenicima mnogo bolji od zadovoljavajućih. Grovnet nam se sviđa i on zadovoljava, što se kaže. Šta vama zadovoljava ovih izbora? Pa krupnoća, znači težina, snaga korena i sve, znači to što bi trebalo. Odakle ti dolaziš? Iz Lukinog sela. Bavim se baš povrtarstvom, vodim kući proizvodnje od 1 hektara, imamo većinu paradajza, to paronseta. Gledamo trenutno, po meni ovaj hibrid je budućnost. 47812, pa ima idealnu krupnoću, rodove spaja, ne odvaja ih i jednostavno je dobar hibrid ovako i po boji je lepi, čvrstoća je idealna. Kako vam se dopadaju ove Syngentine nove sorte, odnosno hibridi? Pa, da ti kažem, odlični su. Ima hibridi koji mi se baš sviđaju. Sviđa mi se ovaj šifrirani T47812B. Stručnjaci za povrtarstvo iz kompanije Syngenta dugo su i vredno radili na usavršavanju njihovih proizvoda, toleranciji njihovih hibrida na stresne uslove, postizanju visokih, ali i stabilnih prinosa i na kvalitetu i ukusu plodova. Mi smo naravno degustirali ovaj paradajz i to čak 10-ak različitih hibrida. Poluvisoki rani Minaret, Izmir, hibrid za celogodišnju proizvodnju, Delfin, hibrid koji čak toleriše i greške u proizvodnji, otporni paronset, ali i nekoliko novih hibrida, kao što su Panekra, Grovnet, Kvalitet i Bostina. Ove godine smo sa Syngentom odradili ogled paradajza gdje smo odabrali par hibrida koji su u tipu što traži naše tržište. To su paradajzi svi preko 200 grama i mogu vam reći da su stvarno dobri i ti poluvisoki paradajzi i par visokih paradajza koje smo probali su izuzetnog kvaliteta i dobri su. Svojim rodom, bojom i ukusom našu pažnju najviše je privukao hibrid Panekra, pa smo zato pitali domaćina da nam kaže nešto više o njemu. Panekra je krupan paradajz, to je paradajz preko 300 grama. Dobar je, visoko rodan paradajz koji da dobre plodove i stvarno je paradajz u tipu. Osim Panekre, Vladica je kao odlične hibride izdvojio i Kvalitet i Bostinu, koji bi trebalo da se registruju do kraja ove godine, ali i Grovnet, koji bi trebalo da se registruje početkom sljedeće. Ipak, dobrih rezultata nema bez znanja o ovom poslu, ali ni bez odgovarajuće zaštite. Zato smo pitali Syngentinog stručnjaka koje bi on preparate iz velike ponude ove kuće izdvojio za povrtare koji gaje paradajz. Syngenta ima možda, skromno je reći, dobru ponudu sredstava za zaštitu bilja za profesionalne proizvođače, povrtare. Svako je radio verovatno nekim od preparata koji smo i mi ovdje primenjivali, da li je to Bravo u startu, da li je Folio Gold u intenzivnom porastu ili Ortiva Opti sada na kraju sezone, uz poštovanje te kraće karence koju ona ima, uz poštovanje, odnosno uz namenu jako širokog spektra, jer pokriva pored dominantne bolesti plamenjači, alternarije i fulvu takozvanu, koja je upravo problem u proizvodnji u zatvorenom prostoru, odnosno u plastenicima. Naravno, ne smemo da zaboravimo ni zaštitu od lisnih vaši preparatom ČES i gljiva truležnica preparatom Svič. Svi ovi preparati imaju veoma kratke karence, od svega 3 do 7 dana, pa su zato oni posebno prikladni za povrtarstvo. Na kraju ovog zanimljivog i poučnog dana povrtari su svojim kućama krenuli bogatiji za mnogobrojna znanja i iskustva u gajenju paradajza. A mi smo na sljedeće snimanje u Leskovačkom kraju otišli puni lepih utisaka i misli i zaključili smo da su uz želju i volju za radom kakvu imaju Leskovčani i savjete i preporuke stručnjaka kakvi su Syngentini, vrhunski rezultati veoma lako ostvarivi, a isplativost gajanja povrća neizbežna. predstavljamo vam kako se gaji rib iz zla. Kretanje cena poljoprivrednih proizvoda. Kakvo nas vreme očekuje u narednih 7 dana. Ovih dana u nekim medijima pojavili su se natpisi da nezadovoljni proizvođači krastavca zbog niske otkupne cene, koja je u nekim trenucima iznosila i 2 do 3 dinara za kilogram, svoje proizvode bacaju. Mi smo odlučili da istražimo ovu temu i iz tog razloga moja koleginica Ivana Lilić posjetila je kvantašku pijacu u Leskovcu, gde se inače nalazi najveći deo ovih proizvođača. A evo da vidimo šta je ona zabeležila. Da li je to tačno da je krastavac 2 dinara i da se odbacuje, ili možda njegova cena i nije baš tako niska. Ovih dana zvali su nas povrtari iz raznih krajeva naše zemlje koji su se žalili na cenu krastavca. Mnogi od njih rekli su nam čak i da krastavac bacaju u kontejnere i obližnje potoke i reke. Zato smo mi danas došli u samo srce povrtarske proizvodnje u našoj zemlji da vidimo šta se zaista dešava. Evo nas u Leskovcu, dobrodošli na Leskovačku kvantašku pijacu. Kupuje ljudi krastavac ovih dana? Pa evo, kupuje čovjek trenutno, šta, 5 dinara. To nema ni za ambalaža, je 3 dinara, znači za 2 dinara. Koliko je bio najskuplji krastavac od početka ove sezone? Pa ne računajući na grejanje, koliko, 30 dinara. A od kada je 5 dinara? Pa ima već mjesec dana. Do kraja dana, kaže ovaj povrtar, cenu će spustiti na samo 3 dinara. Bolje je i to, kaže on, nego da baci sve što nije prodao. Po računici koju smo napravili sa proizvođačima na kvantaškoj pijaci, njih proizvodnja krastavca košta od 20 do 25 dinara po kilogramu. Sa više od 10 puta nižom cenom, kažu oni, ne isplati se ni paliti kamion do kvantaške pijace. I se to isplati uopšte da ga donesete? Isplati, to je van svake pameti, ali... Šta ćete vi da radite sa krastavcem koji niste danas prodali? Pa ništa, kontejner. To i drugi ljudi rade u ovom kraju? Svi. Pojedini su odustali od berbe, poneki pokušavaju da prodaju, ali prodaja slabo ide. Očekujete možda veću cenu? Teško da se desi. A šta mislite da je razlog za... Uvoz. Oni uvoze krastavac iz Albanije, pored naš domaći koji je daleko bolji od uvoza. U isto vreme u centru Beograda krastavac u prodavnicama lanaca supermarketa košta od 40 do čak 50 dinara po kilogramu. Ipak taj krastavac nije došao iz Leskovca, već iz zemalja iz okruženja. Kako bismo makar malo pomogli proizvođačima ovog povrća, pitali smo Ministarstvo poljoprivrede zašto je to tako. Njihov odgovor bio je: naši proizvođači ne mogu da isporuče dovoljne količine krastavca koji je u jedinstvenom pakovanju i ujednačenog kvaliteta. Zato se gotovo svi trgovinski lanci, umjesto da nabavljaju krastavac od većeg broja manjih proizvođača iz Srbije, odlučuju da uvoze odgovarajući krastavac iz susednih zemalja. Ipak, ni ovo nije jedini razlog za propast krastavca u posljednjih mjesec dana. Sve je zasađeno više nego ranijih godina, zato što prošla godina je bila dobra. Ili će ljudi možda sljedeće godine da odustanu od gajenja krastavca? Ma neće, ko gaji krastavac on će da gaji, ko gaji paradajz on će da gaji, to tako ide, odustajanja nema, znači može samo da se povećava, a da se smanji ne. Ipak, postoje i oni proizvođači, uglavnom veliki povrtari, koji se proizvodnjom krastavca bave veoma moderno i profesionalno i koji sa prodajom i cenom ove kulture nemaju problem. Da li je moguće možda da se i krastavac sprema za izvoz kao paradajz? Pa evo, mi u našoj paleti gde ide paradajz idemo i krastavac, što je malo čudno za Evropu. Evropa traži glatke krastavce. Došli su, probali su naš taj bradavičasti krastavac, oduševljeni su ukusom i ide svaki kamion gde ide paradajz ide i krastavac, ali ide u dosta manjoj količini. I nadam se da će to da zaživi, jer vidim da su ljudi oduševljeni, ti njihovi tehnolozi što su došli da gledaju paradajze oduševljeni krastavcem, mislim da možemo i to da uspijemo da plasiramo na tržište Evrope. Kako oni plaćaju? Pa cena paradajza, mi smo dogovorili nekih 50 centi je cena paradajza, krastavac je na 35 centi. Naša država još uvek nema mehanizme koji bi mogli da utiču na formiranje cena na tržištu poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Ipak Vladica i povrtari poput njega dokazali su da domaći krastavac nikako ne mora da završi u kontejneru. Zato, ukoliko ne možete sami da postignete kvalitete i ujednačenost kao veliki povrtari, udružujte se. Udruživanje će vam pomoći da zajedno nastupite na tržištu sa dovoljnom količinom robe koja se traži i koju će i domaći supermarketi i stranci da kupe i plate. Uz to, raspitajte se i o podsticajima koje daje Ministarstvo poljoprivrede za povrtarsku proizvodnju, a to bi u ovom slučaju mogli da budu oni koji se odnose na primarnu biljnu proizvodnju, na izgradnju skladišnih kapaciteta i na unapređenje tehnologije proizvodnje. Ova sredstva mogla bi mnogo da vam znače za sljedeću godinu. Ove godine, nažalost, osim povrtara koji izvoze svoje proizvode, dobro će proći samo još proizvođači ranog krastavca i oni koji ga još uvek nisu počupali, pa mogu da očekuju neku bolju cenu. Da pogledamo sada i kako su se kretale cene najznačajnijih poljoprivrednih proizvoda tokom protekle nedelje u našoj zemlji. Glavna vest prošle nedelje bila je početak žetve pšenice. Po svoj prilici cena hlebnog žita neće biti zadovoljavajuća za ratare, a prvo zabeleženo trgovanje bilo je po ceni od 16,35 dinara po kilogramu plus PDV i jasno je da je u odnosu na prošlu godinu cena vidno manja. Cena kukuruza ne beleži značajnija cenovna pomeranja, a prošle nedelje kretala se od 15,10 do 15,20 dinara po kilogramu plus PDV. Tržište novog roda stočnog ječma beleži trgovanje u rasponu cena od 15 do 15,25 dinara po kilogramu plus PDV. Trgovanje uljanom repicom beleži cenu od 325 do 330 evra po toni plus PDV. Od našeg sljedećeg sagovornika, Vladimira Milutinovića, saznaćete nešto više o tome kako se proizvodi ribizla, ali i zašto se ona sve može koristiti. Veoma popularna grupa biljaka žbunastih koje se često gaje u dvorištima, u baštama, pa čak i u saksijama su bobičaste vrste iz roda ribizli, ogrozda i osta. Široki dijapazon vrsta koje se gaje na taj način. Mogu se gajiti vrste sa krupnim plodovima i sa sitnim plodovima, vrste koje mogu rađati ranije u proleće, zatim u toku leta i krajem leta. Mi ćemo sada ispričati o ribizlama. Ribizle se najčešće kod nas gaje u obliku crvenih ribizli, mada su veoma postale popularne i crna ribizla kao ribizla bele, odnosno svetlo-zelene boje ploda, pa je nazivamo nekada čak i žuta ribizla. Crna ribizla za koju se zna da je plod izuzetno kvalitetno kao namirnica, zatim veoma bogat hranjivim materijama, mineralnim elementima, kao i svim mogućim vrednostima, što ga svrstava pored borovnice ili pak aronije u jednu od najkvalitetnijih namirnica za upotrebu u ljudskoj ishrani. Crna ribizla je žbun koji može izrasti do 2 metra u visinu, veoma razgranat. Biljka formira izbojke iz zemlje koji mogu dostići u toku jedne sezone metar, metar i po, mada tokom godina kako izbojci stare, odnosno više ne bivaju tako mladi, gube i na kvalitetu roda. Shodno tome, prilikom održavanja same ribizle, potrebno je te stare izbojke koji su stari 3 godine odrezati da bismo podstakli mlade izbojke da se formiraju koji će dati mnogo veću i kvalitetniju količinu plodova. Crna ribizla se može gajiti u bašti na mestu na kome je dovoljno osunčano, zatim na mestu na kome je zemlja kvalitetno pripremljena, na razmaku od 1,5 do 2 od biljke do biljke u redovima ili pak kao šišane, kao živica, što može biti u isto vreme i dekorativno. Biljka cveta u aprilu mesecu, formirajući grozdove sa po nekoliko cvetova, od kojih će kasnije ostati plodovi veličine 1 cm u prečuku, nekada čak i više. Postoje sorte ribizli, kao što su Titanija ili recimo Ben Sarek, koje mogu imati plodove veličine i manje trešnje. Takvi plodovi su karakterističnog ukusa, omiljeni za pripremanje sokova. Crna ribizla ima tu sposobnost da plodove može održati na samoj biljci čak i do 2 do 3 nedelje. Nije bolećiva na kišu, što znači može izdržati i vlažno vreme, otporna na različite bolesti, tako da je zaštita maltene integralna. Možemo je gajiti relativno kao organsku biljku. Također, biljka, pošto ne formira veliku količinu zelene mase, može biti kontejnerska, odnosno biljka za saksiju, žardinjeru ili pak poveću kiblu, za terasu, balkon ili tako nešto. Puno puta se te biljke mogu gajiti i kao kalemljene vrste na štapu, što dodatno daje njenu kvalitetu. Prilikom gajenja same ribizle potrebno je biljku prihraniti određenom količinom azotnog đubriva, što će pomoći biljci da formira veću masu, veću zelenu masu, koja će naravno dati veći broj plodova. Prilikom gajenja ribizle puno puta se srećemo sa jednim problemom koji se naziva kronacijom ribikola. To je jedno obolenje koje dovodi do klobučenja, odnosno kovrđanja listova kod ribizle, stvaranje crvenih listova gdje biljka može izgubiti deo lista, ali može čak i osušiti se cijela biljka. To se može suzbijati različitim pesticidima o kojima se konsultovati sa ljudima koji se time bave. Prilikom gajenja crne ribizle treba voditi računa da samo dobro prihranjena i kvalitetno održavana biljka daje obilje zelene mase, cvetova i naravno plodova. Biljka se može uspješno gajiti tako što ćemo dodavati đubriva, kako granulasta koja se dodaju na zemljište, tako i đubriva u obliku tečnosti kojima se biljka prihranjuje preko lista, takozvana folijarna prihrana. Veoma su popularne i organska đubriva na bazi bakterija kojima se biljka može uspješno prihranjivati. Od organskih đubriva treba birati kompleksna đubriva zbog toga što ova biljka koja formira plodove treba da ima dovoljnu dozu različitih minerala, pre svega kalijuma i antociana, da bi mogla da formira kvalitetne i ukusne plodove. Prihrana preko lista se može izvoditi u nekoliko navrata, što će naravno se veoma brzo vidjeti na biljci koja je formirala kvalitetniju zelenu lisnu masu. Da pogledamo sada i kako su se kretale cene najznačajnijih berzanskih roba, kako na produktnoj berzi u Novom Sadu, tako i najpoznatijim svetskim berzama. Najvažnije dešavanje na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje. Registrovana prva cena pšenice novog roda, pad cene kukuruza, dešavanja na svetskim berzama. Sa startom žetve pšenice početna cena hlebnog zrna novog roda na Novosadskoj berzi bila je 16,50 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ipak, najzastupljenije robe u strukturi prometa bile su one iz takozvanog soja kompleksa. Ukupan prošlonedeljni promet od 789 tona robe je za 50,29% veći nego prethodne nedelje, dok je vrednostni obim čak duplo veći. Kada je 25.6. zaključen prvi kupoprodajni ugovor za pšenicu, cena je bila 18,15 dinara po kilogramu sa PDV-om, a u poređenju sa istim periodom prošle godine niža je za 2,94%. Međutim, ako se umjesto u dinarima cena posmatra u dolarima, vidi se pad od čak 23,50%. U padu je i cena kukuruza. Prosečna prošlonedeljna cena bila je 16,82 dinara po kilogramu, odnosno 16,29 bez PDV-a, što je manje za 2,57%. Najzastupljenije berzanske robe u nedelji za nama bile su soja i sojina sačma. Sojino zrno prodavalo se uz klauzulu gratis lagera po pretežnoj ceni od 40,15 dinara po kilogramu, odnosno 36,50 bez PDV-a. Da pogledamo sada i kakve nas vremenske prilike očekuju u narednih 7 dana. Da li će se ovako hladno i kišovito vreme nastaviti ili pak sledi period toplijeg i sunčanijeg vremena? došli smo i do samoga kraja današnje emisije. Pre nego što se rastanemo, ostaje mi da vas podsjetim, da nam pišete, da se javljate na sada već dobro poznatu adresu Mileve Marić, Einstein, broj 50, 11.070 Novi Beograd. Ili ako vam je lakše, možete se javljati putem telefona na broj 064 162 7353. A ako ste propustili nešto iz sadržaja današnje ili nekih naših ranijih emisija, to možete pogledati putem naše web adrese www.agromedia.rs. Gledajte nas ponovo za 7 dana kada pripremamo nove i nadamo se interesantne i poučne priloge. A do tada, doviđenje i prijatno!